Ja bih kao na tragu kolega također podsjetila, ovo je zakon opasnih namjera. Dakle, radi se o zakonu koji, promovirajući koncesioniranje kao model upravljanja plažama, zapravo dovodi do toga da ono što je bilo svačije postane nečije. I to je ono što ne možemo dozvoliti. I ne samo da postane nečije, nego se tim modelom kojeg sada uvode, zapravo njihov i Bandićev zajednički adventski model širi na cijelu obalu. Imat ćemo ljetni advent cijele godine ukoliko ovaj zakon ne zaustavimo. Iz tog razloga neobično je važno da i građani čuju nas, da čuju udruge, da čuju stručnjake. Osim što će nam ograničiti ulaz na plaže, nedovoljno preciznim uredbama o nadohranjivanju plaža, koje se isto tako mogu iščitati iz ovog zakona, našem podmorju, našoj obali prijeti uništavanje bioraznolikosti i daljnja ekološka šteta, koja je već sada u toku, jer je do sada se to odvijalo ilegalno, a sada nedovoljnim preciziranjem odvijati će se legalno.